Za kraj našeg projekta Vrbovečko kreativno ljeto koji se odvijao u Vrbovcu tijekom srpnja i kolovoza, postavili smo izložbu radova sudionika na projektu, znači dječji radovi s radionica. Ove godine radionice smo posvetili nekim temama i tehnikama koje do sada još nismo obrađivali na ovom projektu, pa smo tako radionice posvetili naivnoj umjetnosti i lokalnoj naivnoj umjetnosti. Posvetili smo ih arheološkim nalazištima u okolici Vrbovca i izložbi koja je bila aktualna u udruzi u trenutku provedbe projekta, te tradicijskim vještinama kao što su vezanje i tkanje. Prilikom osmišljavanja radionica i tema vodimo se time da djeca nauče nešto novo i da prošire svoje likovno znanje. Također da se i bolje upoznaju sa kulturnom baštinom i povijesnom baštinom grada Vrbovca.